Nekada davno jedna španska karavela uspješno je plovila mnogim morima. Pričalo se da su njome upravljali najljepši i najiskusniji mornari. Kada bi jedrenjak sa mora pristajao u luku, mnoge djevojke toga mjesta bi se brže bolje sjatile na rivu da vide lijepe mornare, svijetlih očiju i tamne puti. Posebnom ljepotom i snagom isticao se mornar Fernando Mogren. Bijaše to visoki stasit momak atletske građe, porijeklom iz otmjene plemićke porodice. Njegov otac, kapetan duge plovidbe, pričao mu je o svojim avanturama i mnogim borbama sa gusarima, te se Mogren, nošen izazovom putovanja, lako odluči da krene na dalek put sa svojim prijateljima, mornarima. Toga dana, kada je polazio iz rodnog mjesta, voljena djevojka mu pokloni svileni rubac na kojem je svojom rukom izvezla početna slova njihovih imena, rukom kojom je dugo mahala dok se Galija udaljivala od obale. Zavjetova se tada mladić da će se njome oženiti čim se vrati, a da će njihovo vjenčanje biti predmet priče cijelog okruga. Ali more ima svoje planove. Nenadano, poput velikog runa vune, magla se toga ljeta, baš kada Mogren zaplovi, danima nije podizala. Začudila je sve koji su plovili. Danima je brod lutao kroz gustu maglu, a vidik je nestao kao da ga nikad nije bilo. Sljedećeg jutra magla se raziđe i sunce se pomoli jasno i čisto, što je ukazivalo da će dolazeći dan biti veoma topao. Mogren stajaše na palubi, brojanica mu u ruci, sjeti se sveštenika i zavičaja i njegovog blagoslova pri polasku. Dok je lađa klizila pučinom kao po ulju, Mogren mislima doplovi svom kraju. Iz razmišljanja ga prenu glasno dozivanje kapetana. Fernando Mogrene, s mjesta dižite jedra. Trže se iz sanjarenja i jasno uoči da je se njihove lijeve strane gotovo neprimjetno doplovio neobičan brod sa gusarskom zastavom. Brzo je odjeknula prva topovska paljba, a mornari počeli užurbano da trče i paniče po palubi. Mogren se držao jednom rukom za ogradu i kao u bunilu spremao se da dočeka upad gusara sa isukanim mačem. Gusari su upali na brod i počela je žestoka borba. I pored svoje vispremnosti i hrabrosti, jedan gusar je uspio da ga satjera u kraj broda i gurne ga preko ograde. Mogren se nenadano nađe u vodi. Dopliva do ovećeg komada jarbola koji je plutao po vodi i okrenuši se, viđe kako brod tone, a preostali mornari bezglavo skaču u vodu, ne bi li se spasili. Čvrsto je zgrabio plutajuće drvo. To je bilo zadnje čega je bio svjestan. Nije se jasno sjećao koje je doba dana, da li je to bila pomračina ili duže odsustvo svijesti. Probudivši se u rano jutro, prvo što brodolovnik viđe bile su stijene okupane prvim sunčevim zracima koje su se izdizale iznad lijepe pješčane plaže na koju se nasukao. Dugo je preživjeli mornar gledao ovo predivno mjesto. Bio je 13. jun, zavjetni dan njegove porodice. Kleknuo je na pijesak i prošaptao zahvalnu molitvu svetom Antunu Padovanskom, vjerujući da ga je upravo on spasao od smrti. Tu se zakleo, na ovom mjestu podići ću crkvu. I tako je bilo. Vratio se svojoj dragoj, doveo je do ove obale. Više od 10 brodića sa svatovima doplovilo je uz pjesmu i veselje. Tu, na stijeni iznad mora, izgradio je crkvicu svetog Antuna Padovanskog i tu se oženio, na mjestu svog novog rođenja. Vjenčanja mladih budvana dugo su se slavila baš tu, uz zvuke orgulja, uz šum talasa, pod vedrim nebom. A plaža je po njemu dobila ime Mogren, simbol hrabrosti, ljubavi, zavjeta i spasenja.